Što ako danas padne kiša? Ili nas ipak sunce nađe? Možda nebo se utiša, mjesec kad izađe. Što ako tlo na kojem sada stojim zadrhti snažno, jako? Sve ono čeg se bojim ostvari se vrlo lako. Bilo bi mi bolje da sam jučer sjetila se toga, na vrijeme odabrala ja sam, da u mislima nastane sloga. Jučer trebala sam samo napraviti dobar plan, da bih znala otići kamo, spavala bih miran san. Što ako, što ako, što ako, što ako, što da sam, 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 što da sam. Znam da ipak izbor imam, živjet mirno, sad i ovdje. Zadovoljno glavom klimam, ovog trena, sad i ovdje.